bilo je na ovom prostoru našem bosansko-hercegovačkom i eks-jugoslovenskom mnogo festivala, no na ovaj se uvijek rado dolazilo. Jer ovo je Bosna, zemlja pjesme, zemlja od meraka, kako u pjesmi koja slijedi poručuje Edis Prkanić. Ruke
Titula pobjednika Iliđa 2012 odlučili ste vi, dragi gledaoci i slušaoci, glasajući za svoje favorite. Evo rezultata televotinga nakon što smo zbrojili vaše pozive i SMS-ove. Pjesme ćemo ocijeniti ocjenama od 1 do 8, 10 i 12. Naravno, 12 poena dobit će pjesma sa najviše vaših glasova. Raste uzbuđenje, zapravo uzbuđenje, ja vjerujem, u ovom trenutku na vrhuncu. Kome će ruke titula pobjednika Iliđa 2012 odlučili ste vi, dragi gledaoci i slušaoci, glasajući za svoje favorite. Evo rezultata televotinga nakon što smo zbrojili vaše pozive i SMS-ove. Pjesme ćemo ocijeniti ocjenama od 1 do 8, 10 i 12. Naravno, 12 poena dobit će pjesma sa najviše vaših glasova. 2012 je pjesma pod rednim brojem 4, Bosno, zemlje od meraka, u izvođenju Edisa Brkanića, koja je osvojila 294 glasa i samim tim 12 bodova. Dakle, ovo su bili rezultati glasanja našeg ocjenjivačkog žirija pred malim ekranima. Dakle, ovako ste odebrali vi, poštovani gledaoci, glasajući i šaljući vaše SMS-ove za svoje favorite. Hvala vam na tome. Dakle, Bosno, zemljo od meraka, to je pobjednička pjesma Iliđe 2012, koja će otvoriti sljedeći Iliđanski festival. Mi pozivamo, dakle, autore kompozicije, izvođača da se pojave ovdje na sceni i naravno prime nagradu koja iznosi 3000 konvertibilnih maraka. Također molimo i pobjednika Iliđe 2008, Enesa Begovića, da uruči nagradu ovogodišnjim pobjednicima. Nadamo se da su nas čuli. Dakle, evo ga, Enes je tu. Pobjednik festivala Iliđe 2008 uručit će nagradu u iznosu od 3000 konvertibilnih maraka pobjedniku festivala Iliđe 2012, sa kojom će upravo biti otvoren i naredni festival Iliđe 2012. Evo ga, i to su pobjednici. Čestitamo još jednom svim nagrađenim, hvala lijepo svima vama koji ste nam se pridružili, bili dio ove lijepe atmosfere protekle dvije večeri na lijepoj pozornici festivala Iliđe 2012. Hvala naravno našim gledateljima koji su nas pratili u programu televizije Bosne i Hercegovine, koji su nas slušali putem Talasa BK Radija 1. Hvala vam lijepo, opraštamo se od vas do sljedeće Iliđe 2013, do sljedeće godine, uz pobjedničku pjesmu ovogodišnjeg festivala, dakle Edis Brkanić, Bosno, zemlja od meraka, čestitamo još jednom i laku noć i prijatno. Dobar dan.